Svibanj 1990. bio je najburniji mjesec mnogo društveno-političkih promjena. Nakon prvih slobodnih demokratskih izbora i pobjede nacionalno orijentiranog HDZ-a, svijet su obišle slike neviđenog nasilja između milicije, navijača Dinama i Crvene zvezde. No od nacionalizmom prožetog obračuna na Maksimiru, za budućnost Hrvatske mnogo važniji bio je potez vladajućih jugoslavenskih struktura, koje su je potpuno nelegalno razoružale. Naime, 23. svibnja 1990. samo 8 dana prije sazivanja novoga Hrvatskog sabora s većinom koju je osvojila stranka HDZ-a, hrvatska javnost putem priopćenja Predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske saznala je kako je prema odluci Saveznog sekretarijata za narodnu obranu praktički oduzeto sve oružje teritorijalne obrane Hrvatske. Bio je to potez bez presedana, jer ustroj teritorijalne obrane bio je utemeljen na odredbi članka 239 tadašnjeg Ustava, prema kojem su republike upravljale i financirale teritorijalnu obranu. Na njihovu čelu bio je zapovjednik kojega je imenovalo i razrješavalo tadašnje jugoslavensko predsjedništvo na prijedlog predsjedništva tadašnje Socijalističke Republike Hrvatske, a tu dužnost tada je obnašao premijer Ivica Račan. Iako je i slovenska teritorijalna obrana trebala na isti način biti razoružana, njihova policija i službe sigurnosti bile su mnogo pripremljenije za velikosrpske pretenzije, te su Slovenci ranije većinu skladišta s opremom i naoružanjem stavili pod nadzor. Iako je hitno održana sjednica Predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske, za povratak ilegalno zaplijenjenog oružja bilo je prekasno. Predstavnici JNA tvrdili su pak kako oružje nije oduzeto, nego premješteno u sigurnija skladišta. Nova hrvatska vlast na čelu s Franjom Tuđmanom nije se zavaravala lažima oficira JNA, već je učinila jedini logičan potez. Počela je s ilegalnom nabavom oružja u inozemstvu. Propust čelnih ljudi stranke SKH SDP, koja je bila na odlasku s vlasti, itekako je utjecao na početni razvoj, možda i tijek rata. Hrvatska ne samo što je bila razoružana, nego je i dio zaplijenjenog oružja podijeljen Srbima, koji su aktivno pripremali pobunu.